1.6. 10.40 i miriše na još jedan dobar dan, ako se uspijemo pobrat do kojeg oblaka, moglo bi biti raketa. Ako ne, opet će biti solidna vožnica okolo. Ali cilj doći do baze i ovaj puta ići malo dalje od obale, izbjeći hladni morski zrak koji se kajla pod ovaj topli iz kontinenta. Evo, ajde, poslije na kraju dana budemo vidjeli šta je bilo i kako je bilo. Evo, Robi sprema. Baze ga čekaju gore. Evo, idemo. Prvo ćemo ovu, onda ovu. Idemo ravno, ravno desno. I idemo pod svim tim bazama nekako po 45 stupnjeva na lijevo od istarske obale. Znači idemo unutra i uglavnom cilj nam je aerodrom Pula. Tamo napravimo jedan krug i vraćamo se nazad. Jel da, Robi? Cilj, idemo, znači aerodrom Pula, okrećemo se iznad kontrolnog tornja na 2400 i vraćamo se nazad. Kakav stres, Robi, kakav stres? Nema stresa. Sva stres. Di stres? Aj se spremi. Evo, 1200. Benzina još uvijek iznad kaštelira, još penjem. Ispod baze jedno 300-400 metara, evo, ajmo dalje koncentracija pa ćemo vidjeti šta možemo. Upravo sam ušao u dio, predio gdje puše, smjer vjetra 32 stupnja, 39 km na sat. Trenutno imam brzinu napredovanja, minus 13, znači idem u rikvert, minus 15. I brzina nije u ovom smjeru u kojem idem baš, nego je počno zanosi, brzina vjetra je 25 km na sat. Brzina kretanja mi je negdje 50 na sat, ali idem dosta počno. Evo, ponavljamo priču s Porećom. Nije moguće probiti unutra. Istre, toliko je jak vjetar da jednostavno je nula probijanje na 2/3 spida i to nema šanse. I ništa, vozi se sad usporedno sa obalom. Poreć, evo, 700 metara. Ako bude baš sreće da me pogodi neko tim, probat ću upotrebit. Ali teško, tu dolazi već vjetar s mora, on se nabija. Nabija se ispod i nosi ča termiku, ja je ne uspijem do nje. Probamo. Evo neko lagar, a ne, to su sve turbulencije. Evo, u daljini Brioni, pusti snovi za sada. To je to. Lijepo leti. Sjeveroistoka strana nije često da su ovako. Evo, u daljini se vidi na moru Bonaca, uz obalu povlači ta termika. Prelijepo za vidjeti. Evo sletanje, ne znam kako se zove mjesto. Ovaj put sam uhvatio još jednu termiku, ali nisam ju uspio zadržati, malo sam baš bio najodlučniji, ali evo, sparkirao uz asfalt. Dobro.
dobro mjesto, valjda će me neko brzo pokupit. Malo rotori od ovog brdašca, ali interesantno ova brdašca. Nadao sam se na ovom zadnjem da ću ubrat neku termiku, ali ništa. Jedno brdo prije je bila sreća. Jedno 100 metara sam podigao i to je to. Dobro, znači nakon kaštelira, dizanje, odmah na 1400, ne vrijedi odmah gurat po unutra u sredinu Istre, jer tu u tom predjelu u Zmirnu valjda najviše se kanalizira taj vjetar. I tako da je tu najjači, vrijedi produžiti malo prema Poreču i onda ovdje u malo nižem sloju sam naišao na strujanje koje me pratilo prema unutrašnjosti. Kad bi tu čovjek uspio doći negdje na 1000 metara, možda bi bilo i dovoljno visine za istražiti i dobiti još koje dizanje i onda nastavi dalje. A za sad mislim to je maksimum, ali baze su ovdje bomba. Taman sam ja tu negdje po periferiji ovoga se vozio i kako to negdje završava, tako je trebalo ući unutra u zonu sa manje vjetra. A točno se vidi ova kumova strada koja ide tamo po nekako po dolini Mirne, ajde nije baš točno, ali i onda ovdje ju razbije sjeverozapad i zavrne unutra. Evo, još jedan lijepi let, kratko trajao, ali kvalitetno.